Upravo smo završili tvoju prvu coaching sesiju u sklopu PTC prodajnog makeovera. Naime, unutar planiranih aktivnosti predviđen je i coaching, jer nekako u prodajnom trening centru krećemo od čvrstog uvjerenja da je dobar prodavač spoj vještina i odgovarajućeg stava. I kakav ti je bio tvoj prvi coaching? Odličan. Skroz sam zadovoljna, stvarno. Uh, baš mi je pomoglo, jer sad vidim da neke stvari što su nekome se čini neka nešto opterećujuće, da zapravo kad se to sve raščlani, da to i nije tako i jednostavno da samo treba posložiti. I to je to, tako da hvala na današnjem A, razgovoru. hvala tebi. Razgovor si ti vodila sama sa sobom, ja sam samo malo Da, ti si. pripomogao kao tvoj coach. Lijepo si to rekla, presložiti stvari. I to je stvarno Da, lijep i slikovit opis onoga što čovjek napravi ako ima volje i motivacije i iskrene želje. I biti potvrđuješ da je ponekad stvarno važnije presložiti stvari nego samo raditi na vještinama. Mi ćemo ovih 10 tjedana sigurno raditi na tvojim vještinama, raditi na njima bez da ti presložiš ono što misliš da treba presložiti, donijelo bi upola manje rezultata. U svakom slučaju bila si super u ovom coachingu. Hvala ti najljepše. hvala i tebi još jednom. Nema Vidimo. problema. Andrijana, završili smo tvoj prvi coaching u PTC prodajnom makeoveru. Bilo je onako malo šta će to biti, šta će biti. A sad kad si završila prvu coaching sesiju, kako ti se to sve čini? Pa mogu ti reći da mi je baš lipo. Imam neki tako lipi osjećaj. Bio si ugodan kao trener. Pitanja su bila zanimljiva. Potakla su neka moja razmišljanja. Mislim da imam o čemu sad razmišljati večeras, sutra. Primijeniti nešto što smo razgovarali. I evo, nadam se najboljem. Stvarno mi je bilo, baš mi je bilo lipo. Pa, drago mi je. Hvala ti, bila si super osoba kao sudionica u coachingu. Drago mi je da si doživjela onaj svoj aha trenutak. Zbog toga se coaching i radi. Kao što si rekla, sad imaš na čemu raditi, razmišljati sljedećih dana i eto, opet još jedna potvrda da je dobra ideja da smo spojili prodajni trening sa prodajnim coachingom. Definitivno, definitivno. Da. Ovo mi je baš tribalo. Drago mi je, onda ćemo tako nastaviti i dalje. Hvala ti najljepša na coachingu. Hvala tebi.